Prokljeće svih tih prelaze, evo i mi smo u skladu s time, tako ćemo i mi postupiti. Sad ćemo jedan dio prvi koji bude išao sa vozilima, iće na onu stranu ulaznu, znači gore, na izlaz prema Metkoviću, Nadvožnjak, pa ćemo se vratiti ponovo. A drugi dio ovi koji bude... Zadnji ostaju ovdje, znači na izlazu ovdje, na prije oni Nadvožnjak. Isprate nas sve, idemo znači s auti. Jesmo li se razumili? Napuštanja dok vas smjena ne dođe. Bolesni mogu, hvala Bogu, napustiti odmah ako su bolesni. Kratko jasno, nemojte tražiti Veljku i tamo bilo koga. Znači kad ti dođe moraš ići kući i dođe opet zdravo. Tako je. Završeno, radite se sad na svoja mista. Zašto me goste? Mi smo ovdje zbog toga što je ovo ideja zastupničkog doma i Nimišića. Kako je inače stanje braniteljske populacije? Što nam možete? Što se nas tiče, nikad. Ima i... Mi imamo podatke, samo niko se ne drži toga. 229.000 armije je završilo u vojsku i 37 havi. Kako vi osobno živite? Tuku i svi ovi ovdje većina. Kako se preživljava ako nemate primanje? Kako vas preživljava? Pa, meni se dica igrao slučaj koje je naresno, petra dice sa njima, starija mi je čijer umrla i ja sam dovezao iz Njemačke. I ovi sa najmlađima sa mnom koji će vjerojatno otići i ovu Njemačku studirati, pa nekako se krpi. A kako žive vaše kolege? Pa nikad, većina nikad. Prije točno godinu dana u Sarajevu ispred zgrade federalnog parlamenta održani su veliki prosvjedi pripadnika armije BiH i HVO-a, njihovih članova koji nisu ostvarili svoje braniteljsko pravo na dodatak i mirovinu. U tih godinu dana od 25. travnja 2016. do danas, dakle 25. travnja 2017. godine, održan je cijeli niz sastanaka na kojima je braniteljima svašta nešto obećano, međutim ništa nije ispunjeno. I evo, kao što su najavili proteklih dana, oni su se danas okupili blokiravši granične prijelaze u Bosni i Hercegovini. Nalazimo se ovdje nedaleko od graničnog prijelaza Bijača koji vodi iz Ljubuškog prema Republici Hrvatskoj. Kao što vidite, tu je sada neki stotinjak pripadnika udruge Zaboravljeni branitelji koji namjeravaju ostati do daljnjega čekajući vijesti, odnosno reakcije iz Sarajeva, hoće li se, što će se promijeniti, hoće li biti toliko spominjana u zadnje vrijeme rezolucija branitelja usvojena. Za sada toliko iz Ljubuškog.